Tako sam ja. Vaš najdublji smisao za sebe, ako ste zainteresirani za otkrivanje slojeva svoje površinske osobnosti, da biste otkrili dubinu sebe koju možda niste shvatili da ste čak imali, potrebno je samo malo truda i namjere. A rezultati, kad uspijete, obično idu mnogo dalje od jednostavnog smanjenja stresa. Zapravo, istinsko duhovno znanje ima tendenciju da sa sobom donese svijest o bezgraničnoj slobodi, dubokom osjećanju samopouzdanja i tajanstvenoj, spontanoj radosti koja dolazi iznutra. Zvuči prilično dobro, zar ne? Pa dopustite mi da s vama podijelim jedan od najdjelotvornijih načina da tamo stignemo. Tko sam ja? Ova metoda u osnovi uključuje mirno sjedenje i tiho ponavljanje pitanja, iznova i iznova. Tko sam ja? Pitajte sebe dok kopate dublje i dublje. I to ide ovako. Imam ime, ali nisam moje ime. Tko sam ja? Imam tijelo, ali nisam svoje tijelo. Tko sam ja? Imam veze, ali nisam odnos. Tko sam ja? Imam živa sjećanja na prošlost, ali nisam ta sjećanja. Tko sam ja? Imam snažne nade i snove za budućnost, ali nisam te misli. Tko sam ja? Osjećam sreću i tugu, uzbuđenje i strah, ljubav i ljutnju, ali nisam ti osjećaji. Tko sam ja? Kada sve što mislim da jesam nestane, što ostaje? Tko sam ja? Na taj način, otkrivanjem od vašeg tijela, misli i osjećaja, na kraju ćete početi počivati kao čista svjesnost, širom otvorena i prazna kao nebo. Tihi unutarnji svjedok vašeg života i svijeta. Može li postojati bilo kakva dublja bit vašeg vlastitog ja, nego čista svjesnost? Ako još niste uvjereni, samo nastavite pitati i istraživati. Tko sam ja?
Thank you.